Dana 25. svibnja 2014. godine 43.000 građana Republike Hrvatske poklonilo mi je svoje povjerenje i izabralo me za zastupnicu u Europskom parlamentu. Obećala sam biti glas hrvatskih građana u parlamentu i izvršenje tog obećanja nalazi se u samoj srži mog svakodnevnog rada. Kao jedina Hrvatica punopravna članica Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj, najveći broj svojih aktivnosti i inicijativa posvetila sam poboljšanju položaja stanovnika ruralnog prostora, onih čiji je glas prečesto zanemaren, unatoč tome što rade jedan od najtežih, ali najvažnijih poslova. Ljudi na selu proizvode hranu, čuvaju prostor, okoliš, tradiciju i našu kulturu. Morali bi moći od svog rada koji je važan za sve nas živjeti, školovati djecu i u starosti imati život dostojan čovjeka, što nažalost nije slučaj. Zato sam odmah na početku svog mandata poduzela potrebne aktivnosti kako bi naši proizvođači jabuka i mandarina, pogođeni ruskim embargom, dobili financijsko obeštećenje. Založivši se za ukidanje povijesnih kriterija koji priječe Republici Hrvatskoj sudjelovanje u programu potpore za dostavu voća, povrća, banana i mlijeka u obrazovnim ustanovama, osigurala sam da će i hrvatska djeca u školama dobiti besplatne i zdrave obroke, a domaći proizvođači i mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva novo tržište. Poljoprivrednici u Hrvatskoj ostvaruju najniže mirovine, te sam želeći osigurati dostojan život ugroženih skupina društva, amandmanom koji je usvojen, potakla države članice da predvide uvođenje minimalne nacionalne mirovine koja ne smije biti ispod praga siromaštva, što je u Hrvatskoj 1850 kuna. Svačajući neprocjenjivu ulogu žene u seoskim obiteljskim gospodarstvima, predložila sam pilot projekt za dodjelu nagrade Europska ruralna žena, čiju je vrijednost u promicanju žena iz ruralnog područja prepoznao i Odbor za prava žena i ravnopravnost spolova, usvojivši ga. Od početka svog političkog djelovanja uporno se zalažem za uspostavu Alpe-Adria regije slobodne od GMO-a zbog očuvanja tradicionalne proizvodnje hrane i naše biološke raznolikosti te zaštite turizma. Nakon što smo u Republici Hrvatskoj postigli da sve županije donesu odluke kojima su zabranile ispuštanje živih GMO-a u okoliš i sjetvu takvog sjemena, istu sam inicijativu podigla na razinu Europske unije i dobila podršku. Stav hrvatskih županija dijeli preko 150 regija i 4500 lokalnih uprava diljem Europe koje su također donijele odluku o GMO free statusu. Dobro očuvan okoliš naša je razvojna šansa i zato sam zadovoljna što su prihvaćeni moji amandmani kojima se poziva vlasti u Bosni i Hercegovini na sprečavanje prekograničnog onečišćenja koje ima negativne posljedice na okoliš i stanovnike Slavonskog Broda, te kojima se ugrožavaju rijeke Neretva i Trbinščica, a posljedično tome i stanovnici koji žive uz njih i od njih. Potrebno je zaštititi okoliš i stanovnike uz rijeku Unu. Stoga sam izrazila protivljenje gradnji odlagališta nuklearnog otpada u Hrvatskoj i založila se da se to pitanje riješi u dijalogu sa Slovenijom, na čijem području se nalazi nuklearna elektrana Krško. Posebno sam se zauzela za zaštitu ljudskih prava hrvatskog branitelja Veljka Marića, koji je nakon 5 godina provedenih u srbijanskim zatvorima stigao u Hrvatsku. Njegova je sudbina razotkrila da si je Srbija uzela jurisdikciju za vođenje postupaka protiv hrvatskih državljana za navodna kaznena djela počinjena na području Republike Hrvatske, čime je u pitanje dovela suverenitet naše zemlje, ali i 17 država Europske unije, s čijeg su područja bili branitelji koji su sudjelovali u obrani Hrvatske. Stoga sam poduzela sve potrebne aktivnosti kako bi Veljko Marić bio transferiran u Hrvatsku, te sam zatražila da Srbija promijeni sporni zakon koji je prijetnja za više od 300 hrvatskih branitelja. Organizirala sam niz konferencija u Hrvatskoj i u Briselu. U Zagrebu se tako govorilo o mirovinama poljoprivrednika, u Sisku o budućnosti Sisačke rafinerije nafte, u Osijeku o provedbi zajedničke poljoprivredne politike u Hrvatskoj, dok su u Briselu hrvatski poljoprivredni proizvođači sudjelovali u razmjeni iskustava o provedbi zajedničke poljoprivredne politike u zemljama Europske unije. Na moj poziv, osim predstavnika Hrvatske poljoprivredne komore i Hrvatskog seljačkog saveza, u Briselu su boravili predstavnici poljoprivrednih proizvođača i proizvođača mlijeka iz cijele Hrvatske, te članovi proširenog predsjedništva Hrvatske seljačke stranke, na taj način obilježavajući 110 godina postojanja naše stranke.